potresom ugroženim područjima da ide putem državnog proračuna. Mi ćemo to sve jasno, javno, transparentno objavljivati što činimo i do sada i činit ćemo i dalje. U nekom trenutku naravno da smo otvorili temu kako ćemo ta sredstva i gdje usmjeriti. I ono što sam već u nekoliko navrata rekao, mislim na zadnjem mom obraćanju baš ovdje u ovim prostorijama, sam rekao da naravno kombiniramo s jedne strane europske izvore, jer u ovom trenutku još uvijek nemamo procjenu ukupnih šteta, sukladno tome će biti naša aplikacija prema Fondu solidarnosti, naravno i proračunske izvore, jer ipak u konačnici najveći dio toga će ići na državni proračun, međunarodne financijske institucije, sve one od koji ćemo i na koji način ćemo crpiti financijska sredstva da bismo tu obnovu proveli i napravili na pravi način. Uz dužno poštovanje, još jedanput naravno zahvaljujem se svima koji su uplatili, ali prikupljena sredstva od donacija neće biti naravno ni blizu dovoljna koliko će biti ukupna šteta, ali treba usmjeriti na pravi način. Dakle, prije svega gledamo prema onome na nešto što, ili gledali smo na nešto što ne bismo eventualno mogli recimo aplicirati iz Fonda solidarnosti. I tu su se različiti prijedlozi odbijali. Mi smo poslali na mišljenje tijelima državne uprave, njihove sugestije, svako tijelo ima svoje, sjećate se, prošli tjedan smo donijeli isto jedan zaključak gdje zadužujemo Ministarstvo unutarnjih poslova, dakle stožer civilne zaštite, jel tako, pa Ministarstvo gospodarstva održivog razvitka, njihove robne zalihe za određene aktivnosti. Znači, neka ministarstva su htjela zapravo uzeti taj novac. Ali samo da pojasnimo, kad kažemo uzeti taj novac, dakle o čemu govorimo? Govorimo o novcu koji će samo isključivo biti usmjeren na potresom ugrožena područja, dakle na nikakvu drugu svrhu. Na nikakvu drugu svrhu, samo isključivo za to. Dakle, to je isključivi namjenski prihod i to od prvog dana nije uopće bilo niti će ikad biti kao postavljeno kao pitanje.